Dragi moji gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam govoriti o jasnim simptomima da vi već imate masnu jetru. Govorit ćemo koje vrste masne jetre imamo, zašto masna jetra nastaje, ali primarno želimo saznati koji su razlozi i prvi simptomi bolesne jetre. Što je masna jetra i kako nastaje masna jetra ili steatoza jetre? Javlja se kada u stanicama jetre se nakuplja višak masti. Normalno je da jetra sadrži malu količinu masnoće, ali ako ona prelazi 5 do 10% ukupne mase jetre, može uzrokovati upalu, oštećenje tkiva i razvoj ozbiljnih vrsta bolesti i oboljenja. I u današnjem modernom načinu života izuzetno veliki broj osoba ima masnu jetru, apsolutno toga niste niti svjesni. I kada razmišljamo o samoj masnoj jetri, postoje dva standardna oblika. Jedan oblik se naziva alkoholna masna jetra, drugi se oblik naziva nealkoholna masna jetra. Alkoholna masna jetra nastaje usred prekomjernog konzumiranja alkohola koji jetra teško razgrađuje. A bezalkoholna masna jetra je povezana sa lošim prehrambenim navikama, pretilošću, dijabetesom tipa 2, inzulinskom rezistencijom, sjedilačkim načinom života. Ako se masna jetra ne liječi, može dovesti do steatohepatitisa ili upale jetre, fibroze ili ožiljaka jetre, ciroze i u najtežim oblicima postoji nešto što se naziva zatajenje jetre i zadnja faza je rak jetre. Nažalost, budite svjesni, moji dragi gledatelji, živimo u vremenima kada je ovo jedna od nevjerojatno čestih bolesti. Među 10 najgorih bolesti modernog čovjeka su upravo bolesti jetre. Kako prepoznati bolesnu jetru? Masna jetra je podmukla bolest jer često ne izaziva jasne simptome u početnim fazama. Međutim, kako se stanje pogoršava, mogu se javiti sljedeći znakovi. Prvi će biti bol i osjetljivost u području jetre, osjećaj nelagode, pritiska ili boli ispod desnog rebrenog luka, posebno nakon jela. Bol može biti tupa ili oštra i često se širi prema ramenima i sl. Dakle, imate bolove ispod donjeg desnog rebernog luka gdje se nalazi jetra, specijalno ako ovo osjećate nakon same hrane ili jeda ili nekog obroka, moguće da imate masnu jetru. Dalje vodite računa, možete imati probavne poteškoće, nadutost, plinovi, mučnina i povraćanje su česti simptomi masne jetre. Osobe sa masnom jetrom često imaju konstipaciju ili proljev. Može se javiti netolerancija na masnu hranu jer jetra ne proizvodi dovoljno žući za njezinu razgradnju. Osobe kada imaju nekakvu bolest same jetre često će imati gubitak apetita, nećete imati volje za hranom i određeni broj osoba u naprednijim fazama bolesne ili masne jetre imat ćete čak i gubitak kilograma, nenamjerni gubitak kilograma, sve to mogu simptomi biti bolesne jetre. Dalje vodite računa, kao četvrti simptom je kroničan umor i slabost. Jetra je odgovorna za skladištenje i oslobađanje energije, ali kada ne radi pravilno, osoba može osjećati stalni umor i iscrpljenost. Nedostatak esencijalnih vitamina i minerala može uzrokovati slabost mišića i samu vrtoglavicu. Jedan od onih simptoma koji ćete sigurno primijetiti kada imate bolesnu masnu jetru bit će simptomi na samoj koži. Koža često će biti suha i ispucala, u nekim težim situacijama ćete žutu boju same kože ili žuticu, ali puno prije će vam se javiti suha i ispucala koža i u onim naprednim fazama očekujte itekako razvijanje oteklina u vašemu tijelu. Osobe kada imaju masnu jetru, napredne bolesti jetre, često imate otekline u donjem dijelu tijela. Otekline nogu, nožnih noga, stopala, koje su povezane sa suhom ispucalom kožom i onda imate čak probleme sa onim varikoznim venama ili venama u obliku samih paukovih mreža. Sve su ovo simptomi bolesne jetre. Dalje što možemo razmišljati, biti će promjena u boji urina i stolice. Tamna boja urina može uzrokovati probleme sa jetrom. Svjetlija, siva i masna stolica znak je da jetra ne proizvodi dovoljno žući. 7. simptom će biti mentalna zbunjenost i gubitak koncentracije. Nakupljanje toksina može utjecati na mozak, uzrokujući moždanu maglu, gubitak pamćenja i poteškoće u donošenju odluka. U težim slučajevima dolazi do jetrene encefalopatije, stanja opasnog po sami život.
Ono što vam želim reći, nekakvim najgorim fazama bolesti osobe imaju čak ono teško zadržavanje tekućine oko samoga stomaka, pa imate onaj teški veliki otečeni stomak koji se naziva ascites. Što prije prepoznate simptome bolesne jetre, prije možete liječiti adekvatno, a to itekako želite. Kako spriječiti masnu jetru? Prvo će biti promjene u prehrani. Izbjegavajte prerađene namirnice, šećere i transmasti. Oni dodatno opterećuju jetru. Povećajte unos vlakana, voća i povrća. Oni pomažu jetri da izluči toksine. Jedite hranu bogatu zdravim mastima, kao što je maslinovo ulje, avokado, orašasti plodovi, riba i slične namirnice podržavaju rad jetre. Povećajte unos kurkume, češnjaka i đumbira. Oni djeluju protuupalno i pomažu u samoj detoksikaciji. Obavezno ću vam preporučiti, pokušajte kontrolirati svoju tjelesnu težinu. Jedan od najboljih načina kontrole tjelesne težine biti će nešto što se naziva isprekidani post. O tome sam pisao u mojoj prvoj knjizi i pokušajte prakticirati isprekidani post. Pokušajte doći do nekakve normalne tjelesne težine i još kad u to sve uhodate određenu fizičku aktivnost kao vježbanje, sve će blagotvorno djelovati na funkcioniranje vaše jetre. Isto tako, pijte dovoljno vode kako biste olakšali eliminaciju toksina. Konzumirajte čajeve za čišćenje jetre, poput čaja od maslačka, sikavice ili čaja od mente. Apsolutno izbjegavajte alkohol jer on oštećuje stanice jetre i usporava njezinu regeneraciju i na duge staze razmišljajte, postoje mnogi prirodni lijekovi da se to počne stabilizirati. Međutim, ključ je promjena načina života, zdrav način života, vježbanje, pravilna prehrana i onda unos adekvatnih prirodnih lijekova. Jedno se tako masna jetra sprečava i ne dolazi uopće do masne jetre, međutim o tome itekako morate voditi računa jer sam rekao, bolesna jetra je često jako podmukla bolest. Danas studije pokazuju da vjerojatno preko 80% osoba ima masnu jetru, da toga uopće niste svjesni i kad dobijete prve simptome ozbiljnije masne jetre, često bude prekasno. Zadnjih 25 godina i nakon završetka fakulteta liječim pacijente danas iz cijeloga svijeta. Moja osobna specijalnost je da vas putem nutricionizma i prirodnih lijekova preveniram i naučim kako da liječite bilo koju bolest modernog čovjeka. Isto tako, ako ste osoba koja ima problema sa zglobovima, leđima, artritisima, koljena, kukova i sl., onda možete doći u moju ordinaciju gdje ćemo koristiti medicinske metode, fizikalne terapije i rehabilitacije u kombinaciji sa mojim metodama prirodnih liječenja i programima da izliječimo vaše tegobe. Imate dvije mogućnosti kako ja vam mogu pomoći. Prva opcija je da dođete u moju ordinaciju i zato ukoliko želite nazovite broj telefona +385 98 91 79 200. Isto tako nas možete kontaktirati putem Vibera ili Whatsappa gdje možete dogovoriti liječenje u ordinaciji. Druga opcija moje pomoći svima vama biti će moje telefonske konsultacije. I zato svi vi koji me sada slušate iz Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Europe, Afrike, Bliskog istoka, Australije ili Azije, ja vam danas radim sa cijelim svijetom, možete odmah nazvati moju ordinaciju i dogovoriti moje konsultacije. Ja ću vam drage volje pomoći i naučiti vas kako se putem prirodnih lijekova i nutricionizma liječe vaše bolesti. Isto tako sam autor 3 knjige o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Ove moje 3 knjige vas uče kako da znate sami sebe obraniti od najgorih bolesti modernog čovjeka. Sve ove 3 knjige imate sada odmah kupiti na mojoj službenoj internetskoj stranici mariolab.hr. Sve informacije imate dolje ispod video zapisa. Knjige su prevedene na hrvatski, engleski jezik i na druge jezike. Sve informacije imate na mojoj internetskoj stranici. Iskoristite mogućnost, ja ću vam drage volje pomoći ili u ordinaciji ili putem telefonskih konzultacija iz bilo kojeg kraja svijeta, slobodno mi se javite.